Priče Solomonove, glava prva. Da se pozna mudrost, treba se čuvati mamca griješnika, kazna za neposlušnost. Priče Solomona sina Davida, cara Izraeljeva, da se poznaje mudrost i nastava, da se razumiju riječi razumne. Da se prima nastava u razumu, u pravdi, u sudu i u svemu što je pravo. Da se daje ludima razboritost, mladićima znanje i pomnjivost. Mudar će slušati i više će znati, i razuman će steći mudrost. Da razumije priče i značenje, riječi mudrijeh ljudi i zagonetke njihove. Početak je mudrost i strah gospodnji. Ludi preziru mudrost i nastavu. Slušaj, sine, nastavu oca svojega i ne ostavljaj nauke matere svoje. Jer će biti vijenac od milina oko glave tvoje i grivna na grlu tvom. Sine moj, ako bi te mamili griješnici, ne pristaj. Ako bi rekli, hodi s nama da vrebamo krv, da zasjedamo pravome nizašto, proždrijećemo ih kao grob žive i svekolike kao one koji slaze u jamu. Svako je koga blaga dobit ćemo, napunit ćemo kuće svoje plijena. Bacat ćeš ždrijeb svoj s nama, jedan će nam tobolac biti svijena. Sine moj, ne idi na put s njima. Čuvaj nogu svoju od staze njihove, jer nogama svojim trče na zlo i hite da proljevaju krv. Jer se uzalud razapinje mreža na oči svakoj ptici, a oni vrebaju svoju krv i zasjedaju svojoj duši. Takvi su putovi svijeh lakom ih na dobitak, koji uzima dušu svojim gospodarima. Premudrost viče na polju, na ulicama pušta glas svoj. U najvećoj vrevi viče, na vratima, u gradu govori svoje besjede. Ludi, dokle ćete ljubiti ludost? I podsmjevačima dokle će biti mio podsmijeh, i bezumni dokle će mrziti na znanje? Obratite se na karanje moje, evo, i zasuću vam duh svoj, kazat ću vam riječi svoje. Što zvah, ali ne htjeste, pružah ruku svoju, ali niko ne mari. Nego odbaciste svaki savjet moj i karanje mojega ne htjeste primiti. Zato ću se i ja smijati vašoj nevolji, rugat ću se kad dođe čega se bojite. Kad kao pustoš dođe čega se bojite i pogibao vaša kao oluja kad dođe, kad navali na vas nevolja i muka. Tada će me zvati, ali se neće odazvati, rano će tražiti, ali me neće naći. Jer mrziše na znanje i straha gospodnjega ne izabraše. Ne pristaše na moj svijet i preziraše sva karanja moja. Zato ću jesti plod od putova svojih i nasjetit će se savjeta svojih, jer će lude ubiti mir njihov i bezumne će pogubiti sreća njihova. Ali kome sluša, boravit će bezbrižno i bit će na miru, ne bojeći se zla. Glava druga. Opomena da ozbiljno tražimo mudrost da bismo se sačuvali od iskušenja. Sine moj, ako primiš riječi moje i zapovijesti moje sahraniš kod sebe, da pazi uho tvoje na mudrost i prigneš srce svoje k razumu. Ako prizoveš mudrost i k razumu podigneš glas svoj, ako ga ustražiš kao srebro i kao sakriveno blago ako dobro ustražiš, tada ćeš razumjeti strah gospodnji i poznanje Božije naći ćeš. Jer gospod daje mudrost, iz njegovih usta dolazi znanje i razum. Čuva pravima što doista jest, štiti onima koji hode u bezazlenosti. Da bi se držali staza pravijeh, a on čuva put svetaca svojih, tada ćeš razumjeti pravdu i sud i što je pravo i svaki dobri put. Kad dođe mudrost u srce tvoje i znanje omili duši tvojoj, pomnjivost će paziti na te, razum će te čuvati. Izbavljujući te od zla puta, od ljudi koji govore opake stvari, koji ostavljaju prave pute da idu putovima mračnijem, koji se raduju zločineći i igraju u zlijem opačinama, koji su putovi krivi i sami su opaki na stazama svojim. Izbavljajući te od žene tuđe, od tuđinke koja laska svojim riječima, koja ostavlja vođa mladosti svoje i zaboravlja zavjet Boga svojega. Jer k smrti vodi dom njezin i k mrtvima staze njezine. Kogod uđe k njoj, ne vraća se, niti izlazi na put životni.
zato hodi putem dobrijeh i drži se staza pravedničkih. Jer će pravednici nastavati na zemlji i bezbožni će ostati na njoj, a bezbožni će se istrijebiti sa zemlje i bezakonici će se iščupati iz nje. Glava treća. Blagosloven je strah Gospodnji i mudrost. Sine moj, ne zaboravljaj nauke moje i zapovijesti moje neka hrane srce tvoje, jer će ti donijeti dug život, dobre godine i mir. Milost i istina neka te ne ostavlja. Priveži ih k sebi na grlo, upiši ih na ploči srca svojega, te ćeš naći milost i dobru misao pred Bogom i pred ljudima. Uzdaj se u Gospoda svijem srcem svojim, a na svoj razum ne oslanjaj se. Na svim putovima svojim imaj ga na umu, i on će upravljati staze tvoje. Ne misli sam o sebi da si mudar, boj se Gospoda i uklanjaj se od zla. To će biti zdravlje pupku tvojemu i zaljevanje kostima tvojim. Poštuj Gospoda imanjem svojim i prvinama od svega dohotka svojega. I bit će pune žitnice tvoje obilja i presipaće se vino iz kaca tvojih. Sine moj, ne odbacuj nastave Gospodnje i nemoj da ti dosadi karanje njegovo. Jer koga ljubi Gospod, onoga kara i kao otac sina koji mu je mio. Blago čovjeku koji nađe mudrost i čovjeku koji dobije razum. Jer je bolje njom trgovati nego trgovati srebrom i dobitak na njoj bolji od zlata. Skupljaj od dragoga kamenja i što je god najmilijih stvari tvojih ne mogu se izjednačiti s njom. Dug život u desnici joj je, a u ljevici bogatstvo i slava. Puti su njezine mili puti i sve staze njezine mirne. Drvo je životno onima koji se hvataju za nju i koje god drži srećan je. Gospod je mudrošću osnovao zemlju, utvrdio nebesa razumom. Njegovom mudrošću razvališe se bezdane i oblaci kaplju rosom. Sine moj, da ti to ne odlazi iz očiju, čuvaj pravu mudrost i razboritost. I bit će život duši tvojoj i nakit grlu tvojemu. Tada ćeš ići bez brige putem svojim i noga tvoja neće se spotaći. Kad liježeš, nećeš se plašiti i kad počivaš, sladak će ti biti san. Nećeš se plašiti od nagle strahote ni od pogibli bezbožničke kad dođe. Jer će ti Gospod biti uzdanica i čuvat će ti nogu da se ne uhvati. Ne odreci dobra onima kojima treba, kad možeš učiniti. Ne govori bližnjemu svojemu, idi i dođi drugi put i sjutra ću ti dati kad imaš. Ne kuj zla bližnjemu svojemu koji živi s tobom bez brige. Ne svađaj se ni s kim bez uzroka, ako ti nije učinio zla. Nemoj zavidjeti nasilniku, ni zabrati kojega puta njegova. Jer je mrzak Gospodu zlikovac, a u pravednih je tajna njegova. Prokletstvo je Gospodnje u kući bezbožnikovoj, a stan pravednički blagosilja. Jer podsmijevačima on se podsmijeva, a krotkima daje milost. Mudri će naslijediti slavu, a bezumnike će odnijeti sramota. Glava četvrta. Nastava očina kako da se ide putem mudrosti. Slušajte, djeca, nastavu očinu i pazite da biste poznali mudrost. Jer vam dobru nauku dajem, ne ostavljajte zakona mojega. Kad bijah sin u oca svojega mlad i jedinac u matere svoje, on me učaše i govoraše mi, neka primi srce tvoje riječi moje, drži zapovijesti moje i bit ćeš živ. Pribavi mudrost, pribavi razum, ne zaboravaj i ne odstupaj od riječi usta mojih. Nemoj je ostaviti i čuvat ćete, ljubi je i hranit ćete. Mudrost je glavno, pribavi mudrost i za sve imanje svoje pribavi razum. Podiži je i ona će te uzvisiti, proslavit će te kad je zagrliš. Metnut će ti na glavu vijenac od milina, krasnu krunu daće ti. Slušaj, sine moj, i primi riječi moje, i umnožit će ti se godine životu. Učim te putu mudrosti, vodim te stazama pravijeh. Kad ushodiš, nećeš se stezati koraci tvoji, i ako potrčiš, nećeš se spotaknuti. Drži se nastave i ne puštaj, čuvaj je, jer ti je život. Ne idi na stazu bezbožničku i putem nevaljalijih ljudi ne stupaj. Ostavi ga, ne hodi po njemu.
ukloni se od njega i mini ga. Jer ne spavaju ako ne učine zla, i ne dolazi im san ako koga ne obore, jer jedu hljeb bezbožnosti i piju vino nasilja. A put je pravednički kao svijetlo vidjelo, koje sve većma svijetli dok ne bude pravi dan. A put je bezbožnički kao mrak, ne znaju na što će se spotaknuti. Sine moj, slušaj riječi moje, prigni uho svoje besjedi mojoj. Da ti ne odlaze iz očiju, čuvaj ih usred srca svojega. Jer su život onima koji ih nalaze i zdravlja svemu tijelu njihovu. Svrh svega što se čuva, čuvaj srce svoje, jer iz njega izlazi život. Ukloni od usta svojih opačinu i od usana svojih nevaljalstvo udalji. Oči tvoje neka gledaju upravo i vjeđe tvoje neka se upravljaju pravo pred tobom. Mjeri stazu nogama svojim i svi putovi tvoji neka su poravljeni. Ne svrći ni na desno ni na lijevo. Odvraćaj nogu svoju odazla. Glava peta. Treba se čuvati razvrata. Sine moj, slušaj mudrost moju, k razumu mojemu prigni uho svoje. Da se držiš razboritosti i usne tvoje da hrane znanje. Jer susana, tuđe žene kaplje med, i grlo joj je mekše od ulja. Ali joj je pošljedak gorak kao pelen, oštar kao mač s obje strane oštar. Noge joj slaze k smrti, do pakla dopiru koraci njezini. Da ne bi mjerio puta životnoga, savijaju se staze njezine, da ne znaš. Zato, djeco, poslušajte mene i ne odstupajte od riječi usta mojih. Neka je daleko od nje put tvoj i ne približuj se k vratima kuće njezine. Da ne bi dao drugima slave svoje i godina svojih nemilostivome. Da se ne bi tuđinci nasitili tvojega blaga i trud tvoj da ne bi bio u tuđoj kući. I da ne ridaš na pošljedak kad se stroši meso tvoje i tijelo tvoje i rečeš kako mrzak na nastavu i kako srce moje prezira karanje. I ne poslušah glasa učitelja svojih i ne prignuh uha svojega konima koji me učahu. Umalo ne zapadoh u svako zlo usred zbora i skupštine. Pij vodu iz svojega studenca i što teče iz tvojega izvora. Neka se razlivaju tvoji izvori na polje i potoci po ulicama. Ima ih sam zase, a ne tuđin s tobom. Blagosloven da je izvor tvoj i veseli se ženom mladosti svoje. Neka ti je kao košuta mila i kao srna ljupka. Dojke njezine neka te opipaju u svako doba, u ljubavi njezinoj posrći jednako. A zašto bi sine posrtao za tuđinkom i golio njedra tuđoj? Kad su pred očima gospodu putovi svačiji i mjeri sve staze njegove. Bezbožnika će uhvatiti njegova bezakonja i u uža grijeha svojih zaplješće se. Umrijet će bez nastave i od mnoštva ludosti svoje lutaće. Glava šesta. Treba se čuvati jemstva, lijenosti, zlobe i preljube. Sine moj, kad se podjamčiš za prijatelja svojega i daš ruku svoju tuđincu, vezao si se riječima usta svojih, uhvatio se riječima usta svojih. Zato učini tako, sine moj, i oprosti se, jer si dopao u ruke bližnjemu svojemu. Idi, pripadni i navali na bližnjega svojega. Ne daj sna očima svojima, ni vjeđama svojima drijema. Otmi se kao srna iz ruke lovcu i kao ptica iz ruke ptičaru. Idi k mravu, ljenivče, gledaj putove njegove i omudruj. Nema vođa, ni upravitelja, ni gospodara. I opet pripravlja ljeti sebi hranu, zbira uz žetvu piću svoju. Dokle ćeš, ljenivče, ležati, kad ćeš ustati od sna svojega? Dok malo prospavaš, dok malo prodrijemlješ, dok malo sklopiš ruke da prilegneš. U tom će doći siromaštvo tvoje kao putnik i oskudica tvoja kao oružan čovjek. Čovjek nevaljao i nitko hodi sa zlijem ustima, namiguje očima, govori nogama, pokazuje prstima. Svaka mu je opačina u srcu, kuje zlo svagda, zameće svađu. Zato će u jedan put doći pogibao njegova, časom će se satrati i neće biti lijeka. Na ovo šestoro mrzi gospod,
i sedmo je gad duši njegove. Oči ponosite, jezik lažljiv i ruke koje proljevaju krv pravu. Srce koje kuje zle misli, noge koje brzo trče na zlo. Lažan svjedok koji govori laž i ko zameće svađu među braćom. Čuvaj, sine moj, zapovijest oca svojega i ne ostavljaj nauke matere svoje. Priveži ih sebi na srce za svagda i spuči ih sebi oko grla. Kuda god pođeš, vodit će te. Kad zaspiš, čuvat će te. Kad se probudiš, razgovarat će te. Jer je zapovijest žižak i nauka je vidjelo i put je životni karanje koje poučava. Da te čuvaju od zle žene, od jezika kojim laska žena tuđa. Ne zaželi u srcu svom ljepote njezine i nemoj da te uhvati vjeđama svojim. Jer sa žene kurve spada čovjek na komad hljeba i žena po usta lovi dragocijenu dušu. Hoće li ko uzeti ognje u njedra, a haljine da mu se ne upale? Hoće li ko hoditi po živom ugljevlju, a nogu da ne ožeže? Tako biva onome ko ide k ženi bližnjega svojega. Neće biti bez krivice koje se god dotakne. Ne sramote lupeža koji ukrade da nasiti dušu svoju, budući gladan. Nego kad ga uhvate, plati samosedmo, da sve imanje doma svojega. Ali ko učini preljubu sa ženom, bezuman je, dušu svoju gubi ko tako čini. Muke i ruga dopada, i sramota se njegove ne može izbrisati. Jer je ljubavna sumnja žestoka u muža i ne štedi na dan osvete. Ne mari ni za kakav otkup i ne prima ako ćeš i mnogo darova davati. Glava sedma. Opisivanje zavođenja na razvrat. Žalosne posljedice toga zavođenja. Sine, čuvaj riječi moje i zapovijesti moje sahrani kod sebe. Čuvaj zapovijesti moje i bit ćeš živ i nauku moju kao zjenicu očiju svojih. Priveži ih sebi na prste, napiši ih na ploči srca svojega. Reci mudrosti, sestra si mi, i prijateljicom zovi razboritost. Da bi te čuvala od žene tuđe od tuđinke, koja laska riječima, jer s prozora doma svojega kroz rešetku gledah, i vidjeh među ludima, opazih među djecom bezumna mladića, koji iđaše ulicom pokraj ugla njezina i koračaše putem ka kući njezinoj. U sumrak, uveče, kad se unoća i smrče. A gle, srete ga žena u dijelu kurvinskom i lukava srca, plaha i pusta, kojoj noge ne mogu stajati kod kuće. Sad na polju, sad na ulici, kod svakoga ugla vrebaše. I uhvati ga, i poljubi ga, i bezobrazno reče mu. Imam žrtve zahvalne, danas izvrših zavjete svoje. Zato ti izidoh na susret da te tražim. I nađoh te. Nastrla sam odar svoj pokrivačima vezenijem i prostirkama misirskim. Okadila sam postelju svoju smirnom, alojem i cimetom. Hajde da se opijemo ljubavlju do zore, da se veselimo milovanjem. Jer mi muž nije kod kuće, otišao je na put daljni. Uzeo se sobom tobolac novčani, vratit će se kući u određeni dan. Navrati ga mnogim riječima, glatkim usnama odvuče ga. Otide za njom odmah, kao što vo ide na klanje i kao bezumnik u puto da bude karan. Dokle mu strijela ne probije jetru, kao što ptica leti u zamku, ne znajući da joj je o život. Zato, dakle, djeco, poslušajte me i pazite na riječi usta mojih. Nemoj da zastranjuje srce tvoje na putove njezine, nemoj lutati po stazama njezinijem. Jer je mnoge ranila i oborila, i mnogo je onih koje sve pobila. Kuća je njezina put pakleni koji vodi u klijeti smrtne. Glava osma. Poziv i obricanje mudrosti koja je vječna u Boga. Ne viče li mudrost i razum ne pušta li glas svoj? Na vrh visina, na putu, na rasputicama stoji, kod vrata, na ulasku u grad, gdje se otvaraju vrata, viče... Vas vičem, o ljudi, i glas svoj obraćam k sinovima ljudskim. Naučite se, ludi, mudrosti i bezumni, orazumite se. Slušajte, jer ću govoriti velike stvari, i usne moje otvarajući kazivaće što je pravo. Jer usta moja govore istinu, i mrska je usnama mojim bezbožnost.
Prave su sve riječi usta mojih, ništa nema u njima krivo ni izopačeno. Sve su obične razumnomu i prave su onima koji nalaze znanje. Primite nastavu moju, a ne srebro i znanje radije nego najbolje zlato. Jer je bolja mudrost od dragoga kamenja i što je god najmilijih stvari, ne mogu se izjednačiti s njom. Ja mudrost boravim s razboritošću i razumno znanje nalazim. Strah je gospodnji mržnja na zlo. Ja mrzim na ponositost i na oholost i na zli put i na usta opaka. Moj je savjet i što god jest. Ja sam razum i moja je sila. Mnom carevi caruju i vladaoci postavljaju pravdu. Mnom vladaju knezovi i poglavari i sve sudije zemaljske. Ja ljubim one koji mene ljube i koji me dobro traže, nalaze me. U meni je bogatstvo i slava, postojano dobro i pravda. Plod je moj bolji od zlata i od najboljega zlata, i dobitak je moj bolji od najboljega srebra. Putem pravednijem hodim, posred staza pravice, da onima koji me ljube dam ono što jest, i riznice njihove da napunim. Gospod me ima u početku puta svojega, prije dijela svojih, prije svakoga vremena. Prije vijekova postavljena sam, prije početka, prije postanja zemlje. Kad još te ne bijaše bezdana, rodila sam se. Kad još ne bijaše izvora, obila ti je vodom. Prije nego se gore osnovaše, prije humova ja sam se rodila. Još ne bijaše načinio zemlje ni polja, ni početka prahu vaseljenskom. Kad je uređivao nebesa, ondje bijah. Kad je razmiravao krug nad bezdanom, kad je utvrđivao oblake gore i krijepio izvore bezdanu, kad je postavljao moru među i vodama da ne prestupaju zapovijesti njegove, kad je postavljao temelje zemlje. Tada bijah kod njega hranjenica, bijah mu milina svaki dan i veseljak se pred njim svagda. Veseljak se na vasiljanoj njegovoj i milina mi je sa sinovima ljudskim. Tako dakle, sinovi, poslušajte me, jer blago onima koji se drže putova mojih. Slušajte nastavu i budite mudri i nemojte je odbaciti. Blago čovjeku koji me sluša stražeći na vratima mojim svaki dan i čuvajući pragove vrata mojih. Jer ko mene nalazi, nalazi život i dobija ljubav od gospoda. Ako o mene griješi, čini krivo duši svojoj. Svi koji mrze name, ljube smrt. Glava 9. Prijateljski poziv mudrosti. Premudrost sazida sebi kuću i otese 7 stupova. Pokla stoku svoju, rastvori vino svoje i postavi sto svoj. Posla djevojke svoje, te zove svrh visina gradskih. Ko je lud, neka se uvrati ovamo i bezumnima veli. Hodite, jedite hljeba mojega i pijte vina koje sam rastvorila. Ostavite ludost i bit ćete živi i idite putem razuma. Ko uči podsmjevača, prima sramotu, i ko kori bezbožnika, prima rug. Ne karaj podsmjevača da ne omrzne nate, karaj mudra i ljubit ćete. Kaži mudrome i bit će još mudriji, pouči pravednoga i znaće više. Početak je mudrost i strah gospodnji, i znanje je svetijeg stvari razum. Jer će se mnom umnožiti dani tvoji i dodat će ti se godine životu. Ako budeš mudar, sebi ćeš biti mudar. Ako li budeš podsmijevač, sam ćeš tegliti. Žena bezumna plaha je, luda i ništa ne zna. I sjedi na vratima od kuće svoje na stolici, na visinama gradskim. Te viče one koji prolaze, koji idu pravo svojim putem. Ko je lud? Neka se uvrati ovamo. I bezumne govori, voda je kradena slatka i hljeb je sakriven ugodan. A on ne zna da su ondje mrtvaci i u dubokom grobu da su zvanice njezine. Glava 10. Pravičnost se blagosilja, grijeh se proklinje. Priče Solomonove. Mudar je sin radost ocu svojemu, a lud je sin žalost materi svojoj. Ne pomaže nepravedno blago, nego pravda izbavlja od smrti. Ne da gospod da gladuje duša pravednikova, a i manje bezbožničko razmeće. Nemarna ruka osiromašava, a vrijedna ruka obogaćava. Ko zbira u ljeto, sin je razuman, ko spava o žetvi, sin je sramotan.
blagoslovi su nad glavom pravedniku, a usta bezbožnička pokriva nasilje. Spomen pravednikov ostaje blagosloven, a ime bezbožničko truhne. Ko je mudra srca, primi zapovijesti, a ko je lud je husana, pašće. Ko hodi bezazleno, hodi pouzdano, a ko je opak na putovima svojim, poznaće se. Ko namiguje okom, daje muku, i ko je lud je husana, pašće. Usta su pravednikova izvor životu, a usta bezbožnička pokriva nasilje. Mrzost zameće svađe, a ljubav prikriva sve prijestupe. Na usnama razumnoga nalazi se mudrost, a za leđa je bezumnoga batina. Mudri sklanjaju znanje, a usta ludoga blizu su pogibli. Bogatstvo je bogatima tvrd grad, siromaštvo je siromasima pogibao. Rad je pravednikov na život, dobitak bezbožnikov na grijeh. Ko prima nastavu, naputuje k životu, a ko odbacuje kar, luta. Ko pokriva mržnju, lažljivih je usana, i ko iznosi sramotu, bezuman je. U mnogim riječima ne biva bez grijeha, ali ko zadržava usne svoje, razuman je. Jezik je pravednikov srebro odabrano, srce bezbožničko ne vrijedi ništa. Usne pravednikove pasu mnoge, a bezumni umiru s bezumlja. Blagoslov gospodnje obogaćava, a bez muke. Bezumniku je šala činiti zlo, a razuman čovjek drži se mudrosti. Čega se boji bezbožnik, ono će ga snaći, a što pravednici žele, Bog će im dati. Kao što prolazi oluja, tako bezbožnika nestaje, a pravednik je na vječitom temelju. Kakav je ocat zubima i dim očima, tak je ljenivac onima koji ga šalju. Strah gospodnji dodaje dane, a bezbožnicima se godine prekraćuju. Čekanje pravednijih radost je, a nadanje bezbožnijih propada. Put je gospodnje krijepost bezazlenomu, a strah onima koji čine bezakonje. Pravednik se neće nigda pokolebati, a bezbožnici neće nastavati na zemlji. U usta pravednikova iznose mudrost, a jezik opak i istrijebit će se. Usne pravednikove znaju što je milo, a bezbožnička su usta opačina. Glava 11. Sreća pobožnijeh, nesreća bezakonika. Lažna su mjerila mrska gospodu, a prava mjera ugodna mu je. Kad dođe oholost, dođe i sramota, a u smjernijeh je mudrost. Pravedne vodi bezazlenost njihova, a bezakonike satire zloće njihova. Neće pomoći bogatstvu u dan gnjeva, a pravda izbavlja od smrti. Pravda bezazlenoga upravlja put njegov, a bezbožnik pada od svoje bezbožnosti. Pravedne izbavlja pravda njihova, a bezakonici hvataju se u svoje zloći. Kad umire bezbožnik, propada nadanje i najjače uzdanje propada. Pravednik se izbavlja iz nevolje, a bezbožnik dolazi na njegovo mjesto. Licemjer kvari u ustima bližnjega svojega, ali se pravednici izbavljaju znanjem. Dobro pravednijih raduje se grad, a kad propadaju bezbožnici, biva pjevanje. Blagoslovima pravednijih ljudi podiže se grad, a susta bezbožničkih raskopava se. Bezumnik se ruga bližnjemu svojemu, a razuman čovjek muči. Opadač tumarajući izdaje tajnu, a ko je vjerna srca, ta i stvar. Gdje nema savjeta, propada narod, a pomoć je u mnoštvu savjetnika. Zlo prolazi ko se jamči za tuđina, a ko mrzi na jamstvo, bez brige je. Žena mila dobija čast, a silni dobijaju bogatstvo. Milostiv čovjek čini dobro duši svojoj, a nemilostiv udi svojemu tijelu. Bezbožni radi posao prijevaran, a ko sije pravdu, pouzdana mu je plata. Ko se drži pravde, na život mu je, a ko ide za zlom, na smrt mu je. Mrski su gospodu koji su opaka srca, a mili su mu koji su bezazleni na svom putu. Zao čovjek neće ostati bez kara, ako i druge uzme u pomoć, a sjeme pravednijih izbavit će se. Žena lijepa, a bez razuma, zlatna je brnjica u gubici svinji. Želja je pravednijih samo dobro, a očekivanje bezbožnijih gnjev. Jedan prosipa i sve više ima, a drugi tvrduje suviše i sve je siromašniji. Podašna ruka biva bogatija, i ko napaja, sam će biti napojen. Ko ne da žita, proklinje ga narod, a ko prodaje,
blagoslov mu je nad glavom. Ko traži dobro, dobija ljubav, a ko traži zlo, zadesit će ga. Ko se uzda u bogatstvo svoje propašće, a pravednici će se kao grana zelenjati. Ko zatire kuću svoju, naslijedit će vjetar, i bezumnik će služiti mudromu. Plod je pravednikov drvo životno, i mudri obučava duše. Gle, pravedniku se na zemlji plaća, a kamoli bezbožniku i griješniku. Glava 12. Vladanje mudrijeh i bezumnijeh. Ko ljubi nastavu, ljubi znanje, a ko mrzi na ukor, ostaje lud. Dobar čovjek dobija ljubav od gospoda, a čovjeka zlikovca osuđuje. Neće se čovjek utvrditi bezbožnošću, a korijen pravednijeh neće se pomaći. Vrijedna je žena vijenac mužu svojemu, a koja ga sramoti, ona mu je kao trulež u kostima. Misli su pravednijeh prave, a savjeti bezbožnijeh prijevara. Riječi bezbožnijeh vrebaju krv, a pravedne izbavljaju usta njihova. Obaraju se bezbožni da ih nema, a dom pravednijeh ostaje. Prema razumu svom hvali se čovjek, a ko je opaka srca, prezreće se. Ko se snebiva, a ima slugu, bolje je od onoga koji se veliča, a hljeba nema. Pravednik se brine za život svojega živinčeta, a u bezbožnika je srce nemilostivo. Ko radi svoju zemlju, bit će sit hljeba, a ko ide za besposlicama, bezuman je. Bezbožnik želi obranu oda zla, ali korijen pravednijeh daje je. Zlome zamka u grijeh usana njegovijeh, a pravednik izlazi iz tjeskobe. Od ploda usta svojih siti se čovjek dobra, i platu za djela svoja prima čovjek. Bezumniku se čini prav put njegov, ali ko sluša savjet, mudar je. Gnjev bezumnikov odmah se pozna, ali pametni pokriva sramotu. Ko govori istinu, javlja što je pravo, a lažni svjedok prijevaru. Ima ko govori kao da mač probada, a jezik je mudrijeh lijek. Istinita usta stoje tvrdo do vijeka, a jezik lažljivi za čas. Koji zlo misle, prijevara im je u srcu, a radost je onima koji savjetuju na mir. Nikada nesreće neće zadesiti pravednika, a bezbožnici će se napuniti zla. Mrske su gospodu lažljive usne, a koji rade vjerno, mili su mu. Pametan čovjek pokriva znanje, a srce bezumnijeh razglašuje bezumne. Ruka radljiva gospodariće, ali jena će davati danak. Briga u srcu čovječijem obara, a dobra riječ razveseljava. Pravedniku je bolje nego bližnjemu njegovu, a bezbožnike zavodi put njihov. Ljenivac neće peći lova svoga, a uvrijedna je čovjeka dobro dragocina. Na putu pravde život je, a kuda ide staza njezina, nema smrti. Glava 13. Nastavak opisivanja mudroga i bezumnoga života. Mudar sin sluša nastavu oca svojega, a podsmjevač ne sluša ukora. Od ploda usta svojih svaki će jesti dobro, a duša ne valja lijeh ljudi nasilje. Ko čuva usta svoja, čuva svoju dušu, ko razvaljuje usne, propada. Željna je duša ljenivčeva, ali nema ništa, a duša vrijednijih ljudi obogatit će se. Na lažnu riječ mrzi pravednik, a bezbožnik se mrazi i sramoti. Pravda čuva onoga koji hodi bezazleno, a bezbožnost obara griješnika. Ima ko se gradi bogat, a nema ništa, i ko se gradi siromah, a ima veliko blago. Otkup je za život čovjeku bogatstvo njegovo, a siromah ne sluša prijetnje. Vidjelo pravedničko svijetli se, a žižak bezbožnički ugasit će se. Od oholosti biva samo svađa, a koji primaju svijet, u njih je mudrost. Blago koje se taštinom teče, umaljava se, a ko sabira rukom, umnožava. Dugo nadanje mori srce, i želja je ispunjena drvo životno. Ko prezire riječ, sam sebi udi, a ko se boji zapovijesti, platit će mu se. Nauka je mudroga izvor životni, da se sačuva prugala smrtnijeh. Dobar razum daje ljubav, a put je bezakonički hrapan. Svaki pametan čovjek radi s razumom, a bezuman raznosi bezumlje. Glasnik bezbožan pada u zlo, a vjeran je poslanik lijek. Siromaštvo i sramota doći će na onoga koji odbacuje nastavu, a ko čuva karanje, proslavit će se.
Ispunjena je želja slast duši, a bezumnima je mrsko odstupiti od zla. Ko hodi s mudrima, postaje mudar, a ko se drži s bezumnicima, postaje gori. Griješnike goni zlo, a pravednicima se vraća dobro. Dobar čovjek ostavlja nasljedstvo sinovima sinova svojih, a griješnikovo imanje čuva se pravedniku. Izobila hrane ima na njivi siromaškoj, a ima ko propada sa zle uprave. Ko žali prut, mrzi na sina svojega, a koga ljubi, kara ga za vremena. Pravednik jede, a sita mu je duša, a trbuh bezbožnicima nema dosta. Glava 14. Pohvala pravoj mudrosti u čovječijem životu. Mudra žena zida kuću svoju, a luda svojim rukama raskopava. Ko hodi pravo, boji se gospoda, a ko je opak na svojim putovima, prezire ga. U ustima je bezbožnikovijem pruh oholosti, a mudre čuvaju usta njihova. Gdje nema volova, čiste su jasle, a obilata je ljetina od sile volovske. Istinit svjedok ne laže, a lažan svjedok govori laž. Podsmijevač traži mudrost i ne nahodi je, a razumno mu je znanje lako naći. Idi od čovjeka bezumna, jer nećeš čuti pametne riječi. Mudrost je pametnoga da pazi na put svoj, a bezumlje je bezumnijeh prijevara. Bezumnima je šala grijeh, a među pravednima je dobra volja. Srce svačije zna jad duše svoje, i u veselje njegovo ne miješa se drugi. Dom bezbožnički raskopaće se, a koliba pravednih cvjetaće. Neki se put čini čovjeku prav, a kraj mu je put k smrti. I od smijeha boli srce, i veselju kraj biva žalost. Putova svojih nasjetit će se koja izopačena srca, ali ga se kloni čovjek dobar. Lud vjeruje svašta, a pametan pazi na svoje korake. Mudar se boji i uklanja se od zla, a bezuman navire i slobodan je. Nagao čovjek čini bezumlje, a pakostan je čovjek mrzak. Ludi našljeđuje bezumlje, a razboriti vjenčava se znanjem. Klanjaju se zli pred dobrima i bezbožni na vratima pravednoga. Ubog je mrzak i prijatelj u svom, a bogati imaju mnogo prijatelja. Ko prezire bližnjega svojega griješi, a ko je milostiv ubogima, blago njemu. Koji smišljaju zlo, ne lutaju li, a milost i vjera bit će onima koji smišljaju dobro. U svakom trudu ima dobitka, a govor usnama samo je siromaštvo. Mudrima je vijenac bogatstvo njihovo, a bezumlje bezumnijeh ostaje bezumlje. Istinit svjedok izbavlja duše, a lažan govori prijevaru. U strahu je gospodnjem jako pouzdanje, i sinovima je utočište. Strah je gospodnji izvor životu, da se čovjek sačuva od prugala smrtnijeh. U mnoštvu je naroda slava caru, a kad nestaje naroda, propasti vladaocu. Ko je spor na gnjev, velika je razuma, a ko je nagao, pokazuje ludost. Život je tijelu srce zdravo, a zavist je trulež u kostima. Ko čini krivo ubogome, sramoti je stvoritelja njegova, a poštuje ga ko je milostiv siromahu. Za zlo svoje povrgnuće se bezbožnik, a pravednik nada se i na smrti. Mudrost počiva u srcu razumna čovjeka, a što je u bezumnima poznaje se. Pravda podiže narod, a grijeh je sramota narodima. Mio je caru razuman sluga, ali na sramotna gnjevi se. Glava 15. Mudrost donosi spasenje, a bezumlje i grijehovi propast. Odgovor blag utišava gnjev, a riječ prijeka podiže srdnju. Jezik mudrijeh ljudi ukrašava znanje, a usta bezumnijih prosipaju bezumlje. Oči su gospodnje na svakom mjestu, gledajući zle i dobre. Zdrav je jezik drvo životno, a opačina snijega kršenje od vjetra. Lud se ruga nastavom oca svojega, a ko prima ukor, biva pametan. U kući pravednikovoj ima mnogo blaga, a u dohotku je bezbožnikov rasap. Usne mudrijeh ljudi siju znanje, a srce bezumničko ne čini tako. Žrtva je bezbožnička gad gospodu, a molitva pravednijeh ugodna mu je. Gad je gospodu put bezbožnikov, a ko ide za pravdom, njega ljubi. Karanje je zlo onome ko ostavlja put, koji mrzi na ukor, umrijeće. Pakao je i pogibao pred gospodom, a kamoli srca sinova čovječih.
Podsmjevač ne ljubi onoga koga kori, niti ide k mudrima. Veselo srce veseli lice, a žalost u srcu obara duh. Srce razumno traži znanje, a usta bezumnijih ljudi naslađuju se bezumnim. Svi su dani nevoljnikovi zli, a ko je vesela srca, na gozbi je jednako. Bolje je malo sa strahom gospodnjim, nego veliko blago s nemirom. Bolje je jelo od zelja gdje je ljubav, nego od vola ugojena gdje je mržnja. Čovjek gnjevljiv zameće raspru, a ko je spor na gnjev, utišava svađa. Put je lijenoga kao ograda od trnja, a staza je pravednijih nasuta. Mudar je sin radost ocu, a čovjek bezuman prezire mater svoju. Bezumlje je radost bezumniku, a razuman čovjek hodi pravo. Namjere se rasipaju kad nema savjeta, a tvrdo stoje gdje je mnogo savjetnika. Raduje se čovjek odgovorom usta svojih i riječ u vrijeme kako je dobra. Put k životu ide gore razumnome da se sačuva od pakla ozdo. Gospod raskopava kuću ponositima, a među udovici utvrđuje. Mrske su gospode misli zle, a besjede čistijeh mile su. Lakomac zatire svoju kuću, a ko mrzi na poklone, živ će biti. Srce pravednikovo premišlja šta će govoriti, a usta bezbožnička rigaju zlo. Daleko je gospod od bezbožnijeh, a molitvu pravednijih čuje. Vid, očinji, veseli srce, dobar glas goji kosti. Uho koje sluša karanje životno, nastava će među mudrima. Ko odbacuje nastavu, ne mari za dušu svoju, a ko sluša karanje, biva razuman. Strah je gospodnji nastavak mudrosti, i prije slave ide smježnost. Glava 16. Bog vidi čovječija djela. Čovjek sprema srce, ali čuje od gospoda što će jezik govoriti. Čovjeku se svi putovi njegovi čine čisti, ali gospod ispituje duhove. Ostavi na gospoda djela svoja, i bit će tvrde namjere tvoje. Gospod je stvorio sve sam za se, i bezbožnika za zli dan. Mrzak je gospodu koje god ponosita srca, i neće ostati bez kara, ako će i druge uzeti u pomoć. Milošću i istinom očišća se bezakonje, i strahom gospodnim uklanja se čovjek od zla. Kad su čiji putovi mili gospodu, miri s njim i neprijatelje njegove. Bolje malo s pravdom, nego mnogo dohodaka s nepravdom. Srce čovječije izmišlja sebi put, ali gospod upravlja korake njegove. Proroštvo je na usnama carevijem, u sudu neće pogriješiti usta njegova. Mjerila i potezi pravi od gospoda su, i sve kamenje u tobocu njegovo je djelo. Gadno je carevima činiti nepravdu, jer se pravdom utvrđuje prijesto. Mile su carevima usne pravedne, i oni ljube onoga koji govori pravo. Gnjev je carev glasnik, smrtni, ali mudar čovjek ublažit će ga. U veselo je licu carevu život, i ljubav je njegova kao oblak s poznijem daždem. Koliko je bolje teći mudrost nego zlato, i teći razum koliko je ljepše nego srebro. Put je pravednijih uklanja od zla, čuva dušu svoju ko pazi na put svoj. Oholost dolazi pred pogibao, i ponosit duh pred propast. Bolje je biti ponizna duha s krotkima, nego dijeliti plijen s oholima. Ko pazi na riječ, nalazi dobro, i ko se uzda u gospoda, blago njemu. Ko je mudra srca, zove se razuman, a slast na usnama umnožava nauku. Izvor je životu razum onima koji ga imaju, a nauka bezumnih bezumlje. Srce mudroga razumno upravlja ustima njegovijem i dodaje nauku usnama njegovijem. Ljubazne su riječi sat meda, slast duši i zdravlje kostima. Neki se put čini čovjeku prav, a kraj mu je put k smrti. Ko se trudi, sebi se trudi, jer ga nagone usta njegova. Čovjek ne valjao, kopa zlo, i na usnama mu je kao oganj koji pali. Opak čovjek zameće svađu, i opadač rastavlja glavne prijatelje. Nasilnik mami druga svojega i zavodi ga na put koji nije dobar. Namiguje očima, kad misli naopako, kad miče usnama, čini zlo. Sjeda je kosa slavna kruna, nalazi se na putu pravednom. Bolje je spor na gnjev nego junak, i gospodar od svoga srca bolje nego onaj koji uzme grad.
Ždrijem se baca u krilo, ali je od Gospoda sve što izlazi. Glava 17. Mudrost i bezumlje osobitu u govoru. Bolje je zaloga i suha hljeba s mirom, nego kuća puna poklane stoke sa svađom. Razuman sluga bit će gospodar nad sinom sramotnijem i s braćom će dijeliti nasljedstvo. Topionica je za srebro i peć za zlato, a srce iskušava Gospod. Zao čovjek pazi na usne zle, a lažljivac sluša jezik pakostan. Ko se ruga siromahu, sramoti stvoritelja njegova. Ko se raduje nesreći, neće ostati bez kara. Vijenac su starcima unuci, a slava sinovima oci njihovi. Ne priliči bezumnom visoka besjeda, a kamoli knezu lažljiva besjeda. Poklon je dragi kamen onome koji ga prima, kuda se god okrene napreduje. Ko pokriva prijestup, traži ljubav, a ko ponavlja stvar, rastavlja glavne prijatelje. Ukor tišti razumnoga većma nego ludoga 100 udaraca. Zao čovjek traži samo odmet, ali će se ljut glasnik poslati na nje. Bolje je da čovjeka srete medvjedica, koje su oteti medvjedići, nego bezumnik u svom bezumlju. Ko vraća zlo za dobro, neće se zlo odmaći od kuće njegove. Ko počne svađu, otvori ustav u vodi, zato prije nego se zametne, prođi se raspre. Ko opravda krivoga i ko osudi pravoga, obojica su gad Gospodu. Na što je blago bezumnome u ruci, kad nema razuma da pribavi mudrost? U svako doba ljubi prijatelj i brat postaje u nevolji. Čovjek bezuman daje ruku i jamči se za prijatelja svojega. Ko miluje svađu, miluje grijeh. Ko podiže uvis vrata svoja, traži pogibao. Ko je opaka srca, neće naći dobra. A ko dvoliči jezikom, pašće u zlo. Ko rodi bezumna, nažalost mu je, niti će se radovati otac luda. Srce veselo pomaže kao lijek, a duh žalostan suši kosti. Bezbožnik prima poklon iz njedara da prevrati putove pravdi. Razumno me je na licu mudrost, a oči bezumniku vrljaju na kraj zemlje. Žalost je ocu svojemu sin bezuman i jad roditeljci svojoj. Nije dobro globiti pravednika, ni da knezovi biju koga što je radio pravo. Usteže riječi svoje čovjek koji zna, a tiha je duha čovjek razuman. I bezuman kad muči, misli se da je mudar i razuman kad stiskuje usne svoje. Glava 18. Prijateljstvo i miroljubivost. Čovjek samovoljan traži što je njemu milo i miješa se u svašta. Bezumniku nije mio razum, nego da se javlja srce njegovo. Kad dođe bezbožnik, dođe i rug i prijekor sa sramotom. Riječi su iz usta čovječih duboka voda. Izvor je mudrosti potok koji se ražljeva. Nije dobro gledati bezbožniku koje, da se učini krivo pravome na sudu. Usne bezumnikove pristaju u svađu i usta njegova dozivlju boj. Bezumniku su usta njegova pogibao i usne njegove pruglo duši njegove. Riječi su opadačeve kao izbijenijeh, ali slaze unutra u trbuh, i ko je nemaran u poslu svom, brat je raspikući. Tvrda je kula ime Gospodnje, k njemu će uteći pravednik i bit će u visokom zaklonu. Bogatstvo je bogatome jak grad i kao visok zid njegovoj misli. Pred propast podiže se srce čovjeku, a prije slave ide smjernost. Ko odgovara prije nego čuje, to mu je ludost i sramota. Duh čovječi snosi bol svoj, a duh oboren ko će podignuti. Srce razumna čovjeka dobavlja znanje. I uho mudrijeh traži znanje. Dar čovjeku širi mjesto i vodi ga pred vlastelje. Pravedan se čini ko je prvi u svojoj raspri, ali kad dođe bližnji njegov, ispituje se. Raspre prekida ždrijeb i između silnijeh rasuđuje. Uvrijeđen je brat kao tvrd grad i svađa je kao prijevornica na dvoru. Svakomu se trbuh siti plodom u usta njegovijeh, dohotkom od usana svojih siti se. Smrt je i život u vlasti jeziku, i koga miluje, ješće plod njegov. Ko je našao ženu, našao je dobro i dobio ljubav od Gospoda. Siromah govori moleći, a bogat odgovara oštro.
Ko ima prijatelja, valja da postupa prijateljski, jer ima prijatelja vjernijih od brata. Glava 19. Pobožno siromaštvo, šteta od bezumlja, od lijenosti i od podsmijevanja. Siromah koji hodi u bezazlenosti svojoj bolje nego opaki usnama svojim koji je bezuman. Kad je duša bez znanja, nije dobra. I ko je brzi jeh nogu, spotiče se. Ludost čovječija prevraća put njegov, a srce se njegovo gnjevi na Gospoda. Bogatstvo pribavlja mnogo prijatelja, a siromaha ostavlja prijatelj njegov. Lažan svjedok neće ostati bez kara, i ko govori laž, neće uteći. Mnogi ugađaju knezu, i svaki je prijatelj čovjeku podatljivu. Na siromaha mrze sva braća njegova. Još više se prijatelji njegovi udaljuju od njega. Viče za njima, ali ih nema. Ko pribavlja razum, ljubi dušu svoju, i ko pazi na mudrost, naći će dobro. Svjedok lažan neće ostati bez kara, i ko govori laž, poginut će. Ne dolikuju bezumnom ni line, ni sluzi da vlada knezovima. Razum zadržava čovjeka od gnjeva, i čast mu je, mimojići krivicu. Careva je srednja kao rika mladoga lava, i ljubav je njegova kao rosa travi. Bezuman je sin muka ocu svojemu, i svadljivost ženi na neprestano prokisivanje. Kuća i imanje našljeđuje se od otaca, a od Gospoda je razumna žena. Lijenost navodi tvrd san, i nemerljiva duša gladovaće. Ko drži zapovijesti, čuva dušu svoju, a ko ne mari za putove svoje, poginuće. Gospodu pozajma ko poklanja siromahu, i platit će mu za dobro njegovo. Karaj sina svojega dokle ima nadanja, i napogibao njegovu da ne prašta duša tvoja. Velik gnjev pokazuj kad praštaš kar, i kad oprostiš, poslije većma pokaraj. Slušaj svijet i primaj nastavu, da poslije budeš mudar. Mnogo ima misli u srcu čovječijem, ali što Gospod naumi, ono će ostati. Želja čovjeku treba da je čini milost, a bolje je siromah nego laža. Strah je Gospodnji na život, u koga je on, boravi sit, niti ga pohodi zlo. Ljenivac krije ruku svoju u njedra, ni kustima svojim ne prinosi je. Udri podsmjevača da ludi omudra i razumnoga nakara i da razumije nauku. Sin sramotan i prijekoran upropašćuje oca i odgoni mater. Nemoj, sine, slušati nauke koja odvodi od riječi razumnije. Ne valjao svjedok podsmijeva se pravdi i usta bezbožnička proždiru nepravdu. Gotovi su podsmijevačima sudovi i bezumnicima boj na leđa. Glava 20. Opomena zbog neumjerenosti u jelu i piću i zbog neobuzdanosti. Vino je podsmijevač i silovito piće nemirnik, i kogod za njim luta, neće biti mudar. Strah je carev kao rika mladoga lava, koga draži, griješi svojoj duši. Slava je čovjeku da se okani svađe, a ko je god bezuman, upleće se. Radi zime ljenivac ne ore, prosi o žetvi i ništa ne dobija. Savjet je u srcu čovječijem duboka voda, ali čovjek razuman crpe ga. Najviše ljudi hvali se svojom dobrotom, ali ko će naći čovjeka istinita? Pravednik jednako hodi u bezazlenosti svojoj, blago sinovima njegovijem poslije njega. Car, sjedeći na prijestolu sudskom, rasipa očima svojim svako zlo. Ko može reći, očistio sam srce svoje, čist sam od grijeha svojega? Dvojak poteg i dvojaka mjera, oboje mrsko Gospodu. Po djelima svojim poznaje se i dijete, hoće li biti čisto i hoće li biti pravo djelo njegovo. Uho koje čuje i oko koje vidi, oboje je Gospod načinio. Ne ljubi sna, da ne osiromašeš. Otvoraj oči svoje i bit ćeš sit hljeba. Ne valja, ne valja, govori ko kupuje, a kad otide, onda se hvali. Ima zlata i mnogo bisera, ali su mudre usne najdragocijeniji nakit. Uzmi haljinu onome koji se podjemči za tuđina, uzmi zalog od njega za tuđinku. Sladak je čovjeku hljeb od prijevare, ali mu se poslije napune usta pijeska. Misli se utvrđuju savjetom, zato razumno ratuj. Ko otkriva tajnu,
postupa nevjerno, zato se ne miješaj s onijem koji razvaljuje usta. Ko psuje oca svojega ili mater svoju, njegov će se žižak ugasiti u crnom mraku. Nasljedstvo, koje iz početka brzo dobija, ne biva na pošljetku blagosloveno. Ne govori, vratit ću zlo, čekaj Gospoda i sačuvat ćete. Mrzak je Gospodu dvojak poteg, mjerila lažna nijesu dobra. Od Gospoda su koraci čovječi, a čovjek kako će razumjeti put njegov? Zamka je čovjeku da proždre svetinju i poslije zavjeta opet da traži. Mudar car rasipa bezbožnike i pušta na njih kola. Vidjelo je Gospodnje duša čovječija, istražuje sve što je u srcu. Milost i istina čuvaju cara i milošću podupire svoj prijesto. Slava je mladićima sila njihova, a starcima čast sjeda kosa. Modrice od boja i udarci koji prodiru do srca jesu lijek zlome. Glava 21. Božji promisao upravlja srcima i putevima ljudskim. Srce je carevo u ruci Gospodu kao potoci vodeni, kuda god hoće, savije ga. Svaki se put čovjeku čini prav, ali Gospod ispituje srca. Da se čini pravda i sud, milije je Gospodu nego žrtva. Ponosite oči i naduto srce i oranje bezbožničko grijehe. Misli vrijedna čovjeka donose obilje, a svakoga nagla siromaštvo. Blago sabrano jezikom lažljivijem, taština je koja prolazi među one koji traže smrt. Grabež bezbožnijeh odnijeće ih, jer ne htješe činiti što je pravo. Čiji je put kriv, on je tuđ, ako je čist, njegovo je djelo pravo. Bolje je sjediti u uglu od krova, nego sa ženom svadljivom u kući zajedničkoj. Duša bezbožnikova želi zlo, ni prijatelj njegov ne nalazi milosti u njega. Kad podsmijevač biva karan, ludi, mudra, i kad se mudri poučava, prima znanje. Uči se pravednik od kuće bezbožnikove, kad se bezbožnici obaraju zlo. Ko zatiskuje uho svoje od vike ubogoga, vikaće i sam, ali neće biti uslišen. Dar u tajnosti utišava gnjev i poklon u njedrima žestoku srednju. Radost je pravedniku činiti što je pravo, a strah onima koji čine bezakonje. Čovjek koji izađe s puta mudrosti počinući u zboru mrtvijeh. Ko ljubi veselje, bit će siromah. Ko ljubi vino i ulje, neće se obogatiti. Otkup za pravednike bit će bezbožnik i za dobre bezakonik. Bolje živjeti u zemlji pustoj nego sa ženom svadljivom i gnjevljivom. Dragocjeno je blago i ulje u stanu mudroga, a čovjek bezuman proždire ga. Ko ide za pravdom i milošću, naći će život, pravdu i slavu. U grad jakih ulazi mudri i obara silu u koju se uzdaju. Ko čuva usta svoja i jezik svoj, čuva dušu svoju od nevolja. Ponositom i obijesnom ime je podsmijevač, koji sve radi bijesno i oholo. Ljenivca ubija želja, jer ruke njegove neće da rade. Svaki dan želi, a pravednik daje i ne štedi. Žrtva je bezbožnička gad, a kamoli kad je prinose u grijehu. Lažni svjedok poginuće, a čovjek koji sluša, govorit će svagda. Bezbožnik je bezobrazan, a pravednik udešava svoje pute. Nema mudrosti, ni razuma, ni savjeta nasuprot Bogu. Konj se oprema za dan boja, ali je u Gospoda spaseni. Glava 22. O dobrom imenu. Kako se stiče i gubi. Bolje je ime nego veliko bogatstvo, i milost je bolja nego srebro i zlato. Bogat i siromah sretaju se, obojicu je Gospod stvorio. Pametan čovjek vidi zlo i skloni se. A ludi idu dalje i plaćaju. Smjernosti i strahu Gospodnjemu plata je bogatstvo i slava i život. Trnje i zamke su na putu opakoga, ko čuva dušu svoju, bit će daleko od toga. Uči dijete prema putu kojim će ići, pa neće odstupiti od njega nikad ostari. Bogat gospodari nad siromasima, i ko uzima uzajam, biva sluga onomu koji daje. Ko sije bezakonje, žeće muku. I pruta gnjeva njegova nestaće. Blago oko bit će blagosloveno, jer daje hljeba svojega ubogomu. Otjeraj podsmjevača i otići će raspra i prestaće svađa i sramota.
Ko ljubi čisto srce i čije su usne ljubazne, njemu je car prijatelj. Oči gospodnje čuvaju znanje, a poslove bezakonikove obara. Ljenivac govori, lav je napolju, na sred ulice poginuo bih. Usta su tuđih žena jama duboka, na koga se gnjevi gospod, onamo će pasti. Bezumlje je privezano djetetu na srce, prut kojim se kara uklonit će ga od njega. Ko čini krivo siromahu da umnoži svoje, a ko daje bogatome, zacijelo će osiromašiti. Prigni uho svoje i slušaj riječi mudrijih ljudi, i srce svoje privik nauci mojoj. Jer će ti biti milina, ako ih složiš u srce svoje, ako sve budu poređane na usnama tvojim. Da bi ti uzdanje bilo u gospoda, kazujem ti ovo danas, a ti tako čini. Nijesam li ti napisao znamenite stvari za savjete i znanje? Da bih ti pokazao tvrđu istinitijih riječi, da bi mogao istinitijim riječima odgovarati onima koji pošlju k tebi. Ne otimaj siromahu zato što je siromah i ne zatiri nevoljnoga na vratima. Jer će gospod braniti njihovu stvar i oteće dušu onima koji njima otimaju. Ne druži se s čovjekom gnjevljivijem i ne idi sa žestokim, da se ne bi navikao na putove njegove i metnuo zamke na dušu svoju. Ne budi od onih koji ruku daju, koji se jamče za dugove. Ako nemaš čim platiti, zašto da se odnese postelja ispod tebe? Ne pomiči stare međe, koju su postavili oci tvoji. Jesi li vidio čovjeka ustaoca na poslu? Takvi će pred carevima stajati, a neće stajati pred prostacima. Glava 23. Pouke o mudrosti i životu i o pobožnosti. Kad sjedeš da jedeš s gospodinom, pazi dobro što je pred tobom, inače bi satjerao sebi nož u grlo, ako bi bio lakom. Ne želi preslačaka njegovih, jer su lažna hrana. Ne moči se da se obogatiš i prođi se svoje mudrosti. Hoćeš li baciti oči svoje na ono čega brzo nestaje, jer načini sebi krila i kao orao odleti u nebo. Ne jedi hljeba u zavidljivca i ne želi preslačaka njegovih. Jer kako on tebe cijeni u duši svojoj, tako ti jelo njegovo. Govorit će ti, jedi i pij, ali srce njegovo nije s tobom. Zalogaj što pojedeš, izbljuvat ćeš i izgubit ćeš ljubazne riječi svoje. Pred bezumnijem ne govori, jer neće mariti za mudrost besjede tvoje. Ne pomiči stare međe i ne stupaj na njivu siročadi, jer je jak osvetnik njihov, branit će stvari njihovu od tebe. Obrati k nauci srce svoje i uši svoje k riječima mudrijem. Ne uskraćuj kara djetetu, kad ga biješ prutom, neće umrijeti. Ti ga biji prutom i dušu ćeš mu izbaviti iz pakla. Sine moj, ako bude mudro srce tvoje, veselit će se srce moje u meni. I igrat će bubrezi moji, kad usne tvoje stanu govoriti što je pravo. Srce tvoje neka ne zavidi grešnicima, nego budi u strahu gospodnjem vazda. Jer ima plata i nadanje tvoje neće se zatrti. Slušaj, sine moj, i budi mudar i upravi putem srce svoje. Ne budi među pijanicama ni među izjelicama, jer pijanica i izjelica osiromašit će i spavač hodit će u ritama. Slušaj oca svojega koji te je rodio i ne preziri matere svoje kad ostari. Kupuj istinu i ne prodaj je, kupuj mudrost, znanje i razum. Veoma se raduje otac pravednikom i roditelji mudroga veseleći se u njega. Neka se dakle veseli otac tvoj i mati tvoja, i neka se raduje roditeljka tvoja. Sine moj, daj mi srce svoje, i oči tvoje neka paze na moje pute, jer je kurva duboka jama, a ti jesan studenac tuđa žena. Ona i zasjeda kao lupež i umnožava zločince među ljudima. Kome, jaoh, kome kuku? Kome svađa, kome vika, kome rane nizašto, kome crven u očima. Koji sjede kod vina, koji idu te traže rastvorena vina, ne gledaj na vino kad se rumeni, kad u čaši pokazuje lice svoje i upravo istače. Na pošljedak će kao zmija ujesti i kao aspida upeći. Oči će tvoje gledati na tuđe žene i srce će tvoje govoriti opačine. I bit ćeš kao onaj koji leži usred mora. I kao onaj koji spava na vrh jedra. Reći ćeš,
Izbiše me, ali me ne zabolje. Tukoše me, ali ne osjetih. Kad se probudim, ići ću opet da tražim to. Glava 24. Opomene da budemo strpljivi i pomirljivi. Ne zavidi zlijem ljudima, niti želi da si s njima, jer o pogibli misli srce njihovo i usne njihove govore o muci. Mudrošću se zida kuća i razumom utvrđuje se. I znanjem se pune klijeti svakoga blaga i dragocjena i mila. Mudar je čovjek jak i razuman je čovjek silan snagom, jer mudrijem savjetom ratovat ćeš i izbavljenje je u mnoštvu savjetnika. Visoke su bezumnome mudrosti, neće otvoriti usta svojih na vratima. Ko misli zlo, činiti, zvaće se zlikovac. Misao bezumnikova grijeh je i podsmijevač je gad ljudski. Ako kloneš u nevolji, skratit će ti se sila. Izbavljaj pohvatane na smrt, i koje hoće da pogube, nemoj se ustegnuti od njih. Ako li rečeš, gle, nijesmo znali za to, neće li razumjeti onaj koji ispituje srca i koji čuva dušu tvoju, neće li doznati i platiti svakome po djelima njegovijem. Sine moj, jedi med, jer je dobar, i sat, jer je sladak grlu tvojemu. Tako će biti poznanje mudrosti duši tvojoj, kad je nađeš, i bit će plata, i nadanje tvoje neće se zatrti. Bezbožniče, ne vrebaj oko stana pravednikova, i ne kvari mu počivanja, jer ako i sedam puta padne pravednik, opet ustane, a bezbožnici propadaju u zlu. Kad padne neprijatelj tvoj, nemoj se radovati, i kad propadne, neka ne igra srce tvoje. Jer bi vidio Gospod, i ne bi mu bilo milo, i obratio bi gnjev svoj od njega na tebe. Nemoj se žestiti radi nevaljalaca, nemoj zavidjeti bezbožnicima. Jer nema plate nevaljalcu, žižak će se bezbožnicima ugasiti. Boj se Gospoda, sine moj, i cara, i ne miješaj se s nemirnicima. Jer će se u jedan put podignuti pogibao njihova, a ko zna propast koja ide od obojice. I ovo je za mudrace, gledati ko je ko na sudu nije dobro. Ko govori bezbožniku, pravedan si, njega će proklinjati ljudi i mrzit će na nji narodi. A koji ga karaju, oni će biti mili i doći će na njih blagoslov dobrijeh. Ko govori riječi istinite, u usta ljubi. Uredi svoj posao na polju i svrši svoje na njivi, potom i kuću svoju zidaj. Ne budi svjedok na bližnjega svojega bez razloga i ne varaj usnama svojima. Ne govori, kako je on meni učinio, tako ću ja njemu učiniti. Platit ću ovom čovjeku po djelu njegovu. Iđah mimo njivu čovjeka lijena i mimo vinograda čovjeka bezumna, i gle, bijaše sve zaraslo u trnje i sve pokrio čkalj, i ograda im kamena razvaljena. I vidjevši, uzeh na um, i gledah i poučih se. Dok malo prospavaš, dok malo prodrijemlješ, dok malo sklopiš ruke da počineš, u tom će doći siromaštvo tvoje kao putnik i oskudica tvoja kao oružan čovjek. Glava 25. Prava je slava biti nagrađen mudrošću. I ovo su priče Solomonove, koje sabraše ljudi, jezik je cara Judina. Slava je Božja skrivati stvar, a slava je carska istraživati stvar. Visina nebu i dubina zemlji i srce carevima ne može se dosegnuti. Uzmi od srebra trosku i izići će livcu zaklad. Uzmi bezbožnika ispred cara i utvrdit će se pravdom prijesta njegov. Ne veličaj se pred carem i ne staj na mjestu gdje stoje vlastelji. Jer bolje da ti se kaže, hodi gore, nego da te ponize pred knezom da vidiš svojim očima. Ne idi odmah da se preš. Gledaj šta bi činio na pošljetku, ako bi te osramotio bližnji tvoj. Raspravi stvar svoju s bližnjim svojim, ali tuđe tajne ne otkrivaj. Da te ne bi psovao ko čuje, i sramota tvoja da ne bi ostala na tebi. Zlatne jabuke u srebrnijim sudima jesu zgodne riječi. Zlatna je grivna i nakit od najboljega zlata, mudri karač onome koji sluša. Vjeran je poslanik kao studen šnježnja o žetvi onima koji ga pošlju, i rashlađuje dušu svojim gospodarima. Ko se hvali darom lažnijem,
On je kao oblaci i vjetar bez dažda. Strpljenjem se ublažava knez i mek jezik lomi kosti. Kad nađeš med, jedi koliko ti je dosta, da ne bi, najedavši se, izbljuvao ga. Rijetko neka ti noga stupa u kuću bližnjega tvojega, da ne bi, nasitivši se tebe, omrzao na te. Kogod govori lažno svjedočanstvo na bližnjega svojega, on je kao malj i mač i oštra strijela. Uzdanje je u nevjernika u nevolji zub slomljen i noga uganuta. Ko pjeva pjesme žalosnom srcu, on je kao onaj koji svlači haljinu na zimi, a kao ocat na salitru. Ako je gladan, nenavidnik tvoj, nahrani ga hljeba, i ako je žedan, napoj ga vode. Jer ćeš živo ugljevile zgrnuti na glavu njegovu, i Gospod će ti platiti. Sjeverni vjetar nosi dažd, a potajni jezik lice srdito. Bolje sjedjeti u uglu od krova, nego sa ženom svadljivom u kući zajedničkoj. Dobar je glas iz daljne zemlje, kao studena voda žednoj duši. Pravednik koji pada pred bezbožnikom jest kao izvor nogama zamućen i kao studenac pokvaren. Jesti mnogo meda nije dobro, a istraživati slavu nije slavno. Ko nema vlasti nad duhom svojim, on je grad razvaljen bez zidova. Glava 26. Bezumni, lijeni i lažljivi ljudi nijesu vrijedni nikakve časti. Kao snijeg u ljeto i dažd o žetvi, tako nedoliko je bezumnome čast. Kao vrabac kad prhne i lasta kad odleti, tako kletva nezaslužena neće doći. Bič konju uzda magarcu, a batina bezumnicima na leđa. Ne odgovaraj bezumniku po bezumlju njegovu, da ne budeš i ti kao on. Odgovori bezumniku prema bezumlju njegovu, da ne misli da je mudar. Ko šalje bezumnika da mu što svrši, on odsjeca sebi noge i pije nepravdu. Kako hromi hramlje nogama svojim, tako je besjeda u ustima bezumnijeh. Kao da baca dragi kamen u gomilu kamenja, tako radi ko čini čast bezumnome. Kao trn kad dođe u ruku pijanome, taka je besjeda u ustima bezumnijeh. Mnogo muke zadaje svijema ko plaća bezumniku i ko plaća prestupnicima. Kao što se pas povraća na svoju bljuvotinu, tako bezumnik ponavlja svoje bezumlje. Jesi li vidio čovjeka koji misli da je mudar? Više ima nadanja od bezumnika nego od njega. Ljenivac govori, ljuti je lav na putu, lav je na ulicama. Kao što se vrata obrću na čepovima svojim, tako ljenivac na postelji svojoj. Ljenivac krije ruku svoju u njedra, teško mu je prinijeti je kustima. Ljenivac misli da je mudriji od sedmorice koji odgovaraju razumno. Psa za uši hvata ko se prolazeći žesti za tuđu raspru. Kakav je bezumnik koji baca iskre i strijele smrtne. Tak je svaki koji prevari bližnjega svojega, pa onda veli, šalio sam se. Kad nestane drva, ugasi se oganj, tako kad nema opadača, prestaje raspra. Ugalj je za žaravicu, drva za oganj, a čovjek svadljivac da raspaljuje svađu. Riječi su opadačeve kao riječi izbijenijeh, ali slaze unutra u trbuh. Kao srebrna pjena kojom se obloži crijep, take su usne neprijateljske i zlo srce. Nenavidnik se pretvara ustima svojim, a u srcu slaže prijevaru. Kad govori umiljatijem glasom, ne vjeruj mu, jer mu je u srcu sedam gadova. Mržnja se pokriva lukavstvom, ali se zločan njezina otkriva na zboru. Ko jamu kopa, u nju će pasti, i ko kamen valja, na njega će se prevaliti. Jezik lažan mrzi na one koje satire, i usta koja laskaju grade polibao. Glava 27. Ne treba se hvaliti i biti osion. Ne hvali se s jutrašnjim danom, jer ne znaš šta će dan donijeti. Neka te hvali drugi, a ne tvoja usta, tuđin, a ne tvoje usne. Težak je kamen, i pijesak je težak, ali je gnjev bezumnikov teži od obojega. Jarost je nemilostiva, i gnjev je plah, ali ko će odoljeti zavisti? Bolje je javni ukor nego tajna ljubav. Udarci od prijatelja istiniti su, a cjelivi nenavidnikovi lažni. Duša sita gazi sat, a gladnoj duši slatko je sve što je gorko.
Kaka je ptica koja odlete iz svojega gnjezda, tak je čovjek koji otide iz svojega mjesta. Ulje i kad veseli srce, tako je prijatelj sladak svijetom srdačnijem. Ne ostavljaj prijatelja svojega, ni prijatelja oca svojega, i u kuću brata svojega ne ulazi u nesreći svojoj. Bolje je susjed blizu nego brat daleko. Sine moj, budi mudar i obraduj srce moje, da imam šta odgovoriti onomu kome ruži. Pametan čovjek vidi zlo i skloni se, a ludi idu dalje i plaćaju. Uzmi haljinu onomu koji se podjamči za tuđina i uzmi zalog od njega za tuđinku. Ko blagosilja prijatelja svojega na glas rano ustajući, primit će mu se za kletvu. Neprestano kapanje, kad je veliki dažd i žena svadljiva, jedno su. Ko je ustavlja, ustavlja vjetar, i ona se odaje kao mirisavo ulje u desnici. Gvožđe se gvožđem oštri, tako čovjek oštri lice prijatelja svojega. Ko čuva smokvu, ješće roda njezina, tako ko čuva gospodara svojega, bit će poštovan. Kako je u vodi lice prema licu, tako je srce čovječije prema čovjeku. Grob i propast nigde se ne mogu zasititi, tako oči čovječije nigda nijesu site. Srebro u topionici i zlato u peći, a čovjek u ustima onoga koji ga hvali, poznaje se. Da bezumno ga tucaš u stupi tučkom s prekropom, ne bi otišlo od njega bezumlje njegovo. Dobro gledaj stoku svoju i staraj se za stada svoje. Jer bogatstvo ne traje do vijeka, niti kruna od koljena do koljena. Kad trava naraste i pokaže se zelen, kupi se trava po planinama. Jaganjci su ti za odijelo, a jarići cijena za njivu. I dosta ima mlijeka kozjega tebi za jela, i za jela tvojemu domu, i za hranu tvojim jevojkama. Glava 28. Blagoslovena je pobožnost i poštenje, prokleta bezbožnost. Bježe bezbožnici, kad ih niko ne goni, a pravednici su kao lavići bez straha. Kad se u zemlji zla čine, nastaje mnogi knezovi, ali kad se nađe čovjek razuman i vješt, ostaje dugo. Čovjek siromah koji čini krivo ubogima, jest kao silan dažd, iza kojega nestaje hljeba. Koji ostavljaju zakon, hvale bezbožnike, a koji drže zakon, protive im se. Zli ljudi ne razumiju što je pravo, a koji traže gospoda, razumiju sve. Bolje je siromah koji hodi u bezazlenosti svojoj, nego ko ide krivijim putovima, ako je i bogat. Ko čuva zakon, sin je razuman, a ko se druži s izjelicama, sramoti oca svojega. Ko umnožava dobro svoje ujmom i pridavkom, sabira onome koji će razdavati siromasima. Ko odvraća uho svoje, da ne čuje zakona, i molitva je njegova mrska. Ko zavodi prave na zao put, pašće u jamu svoju, a bezazleni naslijedit će dobro. Bogat čovjek misli da je mudar, ali razuman siromah ispituje ga. Kad se raduje pravedni, velika je slava, a kad se podižu bezbožnici, traži se čovjek. Ko krije prijestupe svoje, neće biti srećen, a ko priznaje i ostavlja, dobit će milost. Blago čovjeku koji se svakda boji, a ko je tvrdoglav, upada u zlo. Bezbožnik koji vlada narodom siromašnijem, lav je koji riče i medvjed gladan. Knez bez razuma čini mnoge nepravde, a koji mrzi na lakomstvo, živjet će dugo. Čovjek koji čini nasilje krvi ljudskoj, bježat će do groba, a nikoga neće zadržati. Ko hodi u bezazlenosti, spašće se, a ko je opak na putovima, pašće u jedan mah. Ko radi svoju zemlju, bit će sit hljeba, a ko ide za besposlicama, nasitit će se sirotinje. Čovjek vjeran obiluje blagoslovima, a ko nagli da se obogati, neće biti bez krivice. Nije dobro gledati ko je ko, jer za zaloga i hljeba čovjek će učiniti zlo. Nagli da se obogati, čovjek zavidljiv, a ne zna da će mu doći siromaštvo. Ko ukorava čovjeka, naći će poslije veću milost nego koji laska jezikom. Ko krade oca svojega i mater svoju i govori, nije grijeh, on je drug krvniku. Oholi zameće svađu, ako se uzda u gospoda, izobilovaće. Ko se uzda u svoje srce bezumanje, ako hodi mudro,
izbavit će se. Ko daje siromahu, neće mu nedostajati, a ko odvraća oči svoje, bit će mu mnogo kletava. Kad se podižu bezbožnici, sakriva se čovjek, a kad ginu, umnožavaju se pravedni. Glava 29. Mudrost donosi blagoslov, a bezumlje i grijehovi propast. Čovjek koji po karanju ostaje tvrdoglav, u jedan put će propasti, da neće biti lijeka. Kad se umnožavaju pravednici, veseli se narod, a kad vlada bezbožnik, uzdiše narod. Ko ljubi mudrost, veseli oca svojega, a ko se druži s kurvama, rasipa svoje dobro. Car pravdom podiže zemlju, a ko uzima mito, satire. Ko laska prijatelju svojemu, razapinje mrežu nogama njegovijem. U grijehu je zla čovjeka zamka, a pravednik pjeva i veseli se. Pravednik razumije parbu nevoljnijih, a bezbožnik ne mari da zna. Podsmjevači raspaljuju grad, a mudri utišavaju gnjev. Mudar čovjek, kad se pre s ludijem, ili se srdio ili smijao, nema mira. Krvopije mrze na bezazlenoga, a pravi se brinu za dušu njegovu. Sav gnjev svoj izliva bezumnik, a mudri ostavlja ga natrag. Koji kneze sluša lažne riječi, sve su mu sluge bezbožne. Siromah i koji daje na dobit sretaju se. Obojici Gospod prosvjetljuje oči. Koji car pravo sudi siromasima, njegov će prijesto stajati do vijeka. Prut i kar daju mudrost, a dijete pusto sramoti mater svoju. Kad se umnožavaju bezbožnici, umnožavaju se grijesi, a pravednici će vidjeti propast njihovu. Karaj sina svojega i smirit će te i učinit će milinu duši tvojoj. Kad nema utvare, rasipa se narod, a ko drži zakon, blago njemu. Riječima se ne popravlja sluga, jer ako i razumije, opet ne sluša. Jesi li vidio čovjeka nagla u besjedi svojoj? Više ima nadanja od bezumna nego od njega. Ako ko mazi slugu od malena, on će najposlije biti sin. Gnjevljiv čovjek zameće svađu, i ko je naprasit, mnogo griješi. Oholost ponižuje čovjeka, a ko je smjeran duhom, dobija slavu. Ko dijeli s lupežom, mrzi na dušu svoju, čuje prokletstvo i ne prokazuje. Strašiv čovjek meće sebi zamku, a ko se u Gospoda uzda, bit će u visokom zaklonu. Mnogi traže lice vladaočevo, ali je od Gospoda sud svakome. Pravednima je mrzak nepravednik, a bezbožniku je mrzak ko pravo hodi. Glava 30. Agurova ispovijest. Riječi Agura sina Jakeljeva. Sabrane riječi toga čovjeka Itilu, Itilu i Ukalu. Ja sam luđi od svakoga, i razuma čovječijega nema u mene. Niti sam učio mudrosti, niti znam svetijeg stvari. Ko je izašao na nebo i opet sišao? Ko je skupio vjetar u pregršti svoje? Ko je svezao vode u plašt svoj? Ko je utvrdio sve krajeve zemlji? Kako mu je ime? I kako je ime sinu njegovo, znaš li? Sve su riječi Božje čiste. On je štit onima koji se uzdaju. Ništa ne dodaje k riječima njegovijem, da te ne ukori i ne nađeš se laža. Za dvoje molim te, nemoj me se oglušiti dok sam živ. Taštinu i riječ lažnu udalji od mene. Siromaštva ni bogatstva ne daj mi, hrani me hljebom po obroku mom. Da ne bih, najedavši se, odrekao se tebe i rekao, ko je Gospod? Ili osiromašivši, da ne bih krao i uzalud uzimao ime Boga svojega. Ne opadaj sluge gospodaru njegovu, da te se ne bi kleo i ti bio kriv. Ima rod koji psuje oca svojega i ne blagosilja matere svoje. Ima rod koji misli da je čist, a od svoga kala nije opran. Ima rod koji drži visoko oči svoje, a vjeđe mu se dižu u vis. Ima rod kojemu su zubi mačevi i kutnjaci noževi, da proždire siromahe sa zemlje i uboge između ljudi. Pijavica ima dvije kćeri koje govore, daj, daj. Ima troje nesito i četvrto nikad ne kaže, dosta. Grob, materica jalova,
zemlja koja ne biva sita vode i oganj koji ne govori dosta. Oko koje se ruga ocu i neće da sluša matere, kljuvaće ga gavran iz potoka i jesti orlići. Troje mi je čudesno i četvrtoga ne razumijem. Put orlov u nebo, put zmin po stijeni, put lađin posred mora i put čovječi k djevojci. Taki je put kurvin. Jede i ubriše u usta pa veli, nijesam učinila zla. Od troga se potresa zemlja i četvrtoga ne može podnijeti. Od sluge, kad postane car, od bezumnika, kad se najde hljeba. Od puštenice, kad se uda, od sluškinje, kad naslijedi gospođu svoju. Četvoro ima maleno na zemlji, ali mudri je od mudraca. Mravi, koji su slab narod, ali opet pripravljaju u ljeto sebi hranu. Pitomi zečevi, koji su nejak narod, ali opet u kamenu grade sebi kuće. Skakavci, koji nemaju cara, ali opet idu svi jatom. Pauk, koji rukama radi i u carskim je dvorima. Troje lijepo korača i četvrto lijepo hodi. Lav, najjači između zvjerova, koji ne uzmiče ni pred kim. Konj, opasan po bedrima ili jarac, i car, na koga niko ne ustaje. Ako si ludovao, ponesavši se, ili si zlo mislio, metni ruku na usta. Kad se razbije mlijeko, izlazi maslo. I ko jako nos utire, izgoni krv. Tako ko draži na gnjev, zameće svađu. Glava 31. Materine pouke jednome caru. Pohvala vrsnoj ženi. Riječi cara Lemuila. Sabrane riječi kojima ga je učila mati njegova. Šta, sine moje? Šta, sine utrobe moje? I šta, sine zavjeta mojih? Ne daj prijepkosti svoje ženama, ni putova svojih onima što satiru careve. Nije za careve, Lemuilo, nije za careve da piju vino, ni za knezove da piju silovito piće. Da ne bi, pijući, zaboravio uredbe i izmijenio pravicu kojemu nevoljniku. Podajte silovito piće onome koji hoće da propadne i vino onima koji su tužna srca. Neka se napije i zaboravi svoje siromaštvo i da se više ne sjeća svoje muke. Otvaraj usta svoja za nijemoga, za stvar svih namijenjenih smrti. Otvaraj usta svoja, sudi pravo, daj pravicu nevoljnome i ubogome. Ko će naći vrsnu ženu, jer vrijedi više nego biser? Oslanja se na nju srce muža njezina i dobitka neće nedostajati. Čini mu dobro, a ne zlo. Svega vijeka svojega. Traži vune i lana i radi po volji rukama svojim. Ona je kao lađa trgovačka, izdaleka donosi hranu svoju. Ustaje dok je još noć, daje hranu čeljadi svojoj i posao djevojkama svojim. Misli o njivi i uzme je od rada ruku svojih sadi vinograd. Opasuje snagom bedra svoja i krijepi mišice svoje. Vidi kako joj je dobra radnja, ne gasi joj se noću žižak. Rukama svojima maša k preslici i prstima svojim drži vretenu. Ruku svoju otvara siromahu i pruža ruke ubogome. Ne boji se snijega za svoju čeljad, jer sva čeljad njezina ima po dvoje haljine. Pokrivače sama sebi gradi, tako platno i skerlet odijelo joj je. Zna se muž njezin na vratima, kad sjedi sa starješinama zemaljskim. Košulje gradi i prodaje, i pojase daje trgovcu. Odijelo joj je krijepost i ljepota, i osmijeva se na vrijeme koje ide. Usta svoja otvara mudro, i na jeziku joj je nauka blaga. Pazi na vladanje čeljadi svoje, i hljeba u lijenosti ne jede. Sinovi njezini podižu se i blagosiljaju je. Muž njezin također hvali je. Mnoge su žene bile vrsne, ali ti ih nadvišuješ sve. Ljupkost je prijevarna i ljepota tašta. Žena koja se boji gospoda, ona zaslužuje pohvalu. Podajte joj ploda ruku njezinih i neka je hvale na vratima djela njezina.